Evo naše smećare, da truje malo planinu. Nema puna dočepa. Ovo na desetonka, mislim minimum da je desetonka. Evo kako me Bog namjestio, tamo ne prošla ova smećara, obično ja tu usretne negdje ovaj. Kad se uda moje ture brzo hoda ovaj, tačno je knapirana je u vrijeme. Evo nema, vidjeli ste, evo, ovaj kamion, 10 tonka, krcata gore, nema, što bi se reklo do čepa, samo ne počne prolijevat. Da preliva, evo puna smeća, ide ovaj na Dugunju. Nema, evo truje se ovaj orijenski sektor godinama već. Samo ne znam gdje će baca kasnije smeće kad napune tu jamu. Onda sve gledaj koliko još ima je, sedmična je kontrola koliko ima, koliko se puni jama, to je još ovo ljudi što se čini ovdje. E, ulazimo ovaj crkvički, ovaj. Stara strugarska staza koja vodi ka crkvicama. A, jutro je fenomenalno, još uvijek vrijeme, po prognozi će bude dobro, tako da, najvratnije. Uspom preko Reovačeg reda na Pazu, ovaj, to će biti fantazija, će onako, nešta se dešava sa snijegom, da li ima snijega. S te strane nema. Ništa ne, dok ne bude došlo Dubajske pjace, pa će se to tavde, mi ovdje odličan vidi kovac na sami mali dio vrha Orijena. Ovaj. Ako bude po snijegu, znači bit će snijega ovaj, tim dijelom.